Idemo, nova godina, nova ja, idemo u život bez narcisa. Edukacijski program Život bez narcisa, samo moj, koncipiran je u 7 modula, a za svaki modul je odvojen jedan tjedan, što znači da program traje 7 tjedana. U svakom modulu se razrađuje pojedinačni aspekt odnosa s narcisom, pojedinačni aspekt toksične dinamike i pojedinačni aspekt same naše prijemčivosti na odnos s manipulatorima. Kroz program mi steknemo dublje razumijevanje i samog narcisoidnog poremećaja i steknemo dublje razumijevanje što je to u nama, što nas čini sklonim toksičnim odnosima, što je ono što mi zapravo tražimo u tim odnosima i što je to što je u nama što čini da ne možemo izaći iz odnosa. Naime, ono što je meni pokazao moj rad sa klijentima jest da svi mi znamo koliko ti odnosi jesu destruktivni, svi mi znamo koliko ti odnosi nisu dobri za nas, svi mi znamo koliko nam ti odnosi ne nose ništa dobro. Međutim, unatoč tom znanju mi ostajemo u tim odnosima jer na neki način ne možemo si pomoći i ne umijemo izaći iz tih odnosa. Upravo temeljem toga sam koncipirala ovaj program, a kako biste našli način na sebi pomoći. A kako? Kroz razumijevanje i tih manipulatora, ali i onoga što je u nama, onoga čemu se nadamo i onoga što mi iz tog odnosa dobivamo i što nas zapravo drži zatočenima u tim odnosima. Izađite iz zatočeništva, razumite sebe, razumite i same odnose, jer na taj način se možete osloboditi i na taj način možete živjeti bez narcisa. Tijekom ovog mjeseca imamo posebnu pogodnost, tako da sad je vrijeme da se prijavite, javite mi se s povjerenjem, a u 2025. godinu idemo živjeti bez narcisa. Nova godina, nova ja. Idemo samo hrabro i idemo naprijed. Vidimo se.